Dakle, vi sad mene pitate očekujem li da će nešto što predloži opozicija u Saboru u kojem HDZ ima većinu proći. Bio bih ugodno iznenađen da se to dogodi. Ali činjenica je da se ne jednom dogodilo da kada mi uputimo određene prijedloge, onda to vladajuće potakne da rade. Pa se nadam da će se dogoditi onako kao što se često događalo, da vladajući odbiju prijedlog opozicije, dva ili tri tjedna kasnije izađu sa svojim prijedlogom koji će biti ekvivalentan. Jer ovo ne radimo zbog promicanja ili dizanja rejtinga ili bilo čega, ovo predlažemo zato što je potrebno. Isto kao što smo prije nekoliko tjedana predložili izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju koji se odnosio na usklađivanje mirovina. Da je to prihvaćeno, sljedeće usklađenje bi bilo 3% poena veće nego ono što će biti. A pozivam vladajuće da kao što u slučaju Marije Selak Raspudić njene prijedloge zakona stavljaju na dnevni red, da stave na dnevni red i prijedloge drugih opozicijskih stranaka, jer u ovom trenutku mi nemamo mogućnost koristiti poslovničku odredbu o 60 dana, jer naprosto 60 dana od konstituiranja Sabora nije prošlo i ništa u dnevnom redu nije toliko dugo da bi mi prikupili potpise i stavili to na raspravu. Ali na jesen itekako hoćemo. Uputili smo nekoliko vrlo konkretnih prijedloga koji bi trebali popraviti standard, životni standard hrvatskih građana. Jedan za umirovljenike, da je usvojen na sljedećem usklađenju dobili bi 3% poena veće povećanje mirovine nego što će biti sada. Preko 10% bi bilo povećanje da je ono što je SDP predlagao usvojeno. Pa čak bi veće povećanje bilo da je ono što je HDZ obećavao, a to je 85-15 bilo predloženo i usvojeno. Za to je bilo vremena, samo se ne želi napraviti i mirovine hrvatskih umirovljenika će još više zaostajati za plaćama. A druga stvar, ovo oko sustava PDV-a. Dakle, direktno utječe na rad mikropoduzetnika. I naprosto, čak ne ide nešto pretjerano više u odnosu na trenutak kada je granica od 40.000 eura usvojena, zbog inflacije koja je velik dio te svote pojela. Pogledajte samo primjerice, i to se odnosi na sve vas, odbitak, osobni odbitak kod poreza na dohodak. On je pojeden od inflacije i on danas ne vrijedi onoliko koliko je bilo u trenutku kad je uveden. Umjesto da se uskladimo s time i izađemo u susret građanima da više žive, ova vlada u stvari samo filozofira i jučer gledao sam Plenkovića, šta je ono bilo na sve, ne znam, vidjet ćemo, pustite sad to i tako dalje. Dobio si povjerenje, e onda radi svoj posao.